Dječji dom Maestral Split trenutno broji 127 djece, 8 različitih programa na 9 različitih lokacija. Jednostavno jedna skrb i mislim same s time dečki što ste vi došli ovdje, vi ste napravili djeci jedan. Šime, evo ti Šime. Tako. Oni će to, evo vidiš, oni gdje. A, on gdje? Evo ga. Ješ mi? Evo ti jedan, tri. Tri dobra kuna. Ajde ti se uključiti. Ajde. Kljus, ajde. Ajde, evo i ja sam tu. Više šef, ovo je na golu. Ajde, na golu, evo. Dolazimo u što većem broju, to vam ja garantiram, a vama svu sreću, želimo